Dva kotača i pun tank. Krenuli smo iz Varaždina. Dok je sjever još spavao, mi smo već bili na autocesti. Znam, autocesta je dosadna, ali to je bila cijena koju smo morali platiti da što prije stignemo do pravih stvari. Jadranska magistrala D8 se proteže na preko 600 km. Građena je 50. i 60. godina, a danas je među bajkerima diljem svijeta u top 10 najljepših cesta za vožnju u Europi. Od Šibenika se više nismo zaustavljali. Kad jednom uhvatiš ritam na magistrali, teško je stati. Prolazimo pored Primoštena i onih poznatih vinograda koji izgledaju kao kamena čipka. To je dionica gdje cesta doslovno prati rub mora. Svaki zavoj je nova razglednica. Tek što smo prošli Trogir, dobili smo neočekivanu pratnju. Pogledajte ovo. Ne, ovo nije fotomontaža. Spuštanje aviona direktno iznad glave. Ova dionica kod zračne luke Split je jedna od rijetkih u Europi gdje cesta ide tako blizu piste da skoro možeš pročitati natpis na gumama aviona. Mali info. Zračna luka Split zapravo se nalazi u Kaštelima, jedne od najprometnijih na Jadranu. Ljeti ovdje sleti avion svakih nekoliko minuta. Mi smo imali savršen tajming. Osjećaj kad ti par stotina tona čelika prohulja iznad kacige je čisti adrenalin. Nakon tog bliskog susreta penjemo se na splitsku obilaznicu. Ostavljamo avione i turiste dolje, a mi hvatamo visinu i tempo. Bez jednog semafora i bez trunke gužve. Split nam ostaje u retrovizoru. Rijedak je gušt vidjeti grad za ove visine, a ne biti zaglavljen u njegovim ulicama. Ulazimo u Omiš. Gledajte ove stijene iznad nas.
Tu se planina doslovno spaja s morem, a kanjon Cetine nudi onaj kratki propuh hladnog zraka koji svakom bajkeru dobro dođe na ovakvom suncu. A onda kraljica magistrale, Makarska rivijera, s lijeve strane brutalan masiv Biokova, a s desne tirkizni Jadran. Svaki kilometar od Učepa do Gradca je čisti adrenalin. Dok prolazimo ispod Biokova, sjetite se da je to planina koja izranja direktno iz mora sve do 1762 metra nadmorske visine. Jedan od najstrmijih uspona na cijelom Mediteranu. Zatim se spuštamo u dolinu Neretve, ravnica, štandovi s voćem i onaj prepoznatljiv miris mandarina. To je znak da smo blizu cilja. Ovo je Hrvatska Kalifornija, jedino mjesto gdje možete voziti kroz nepregledne nasade voća usred krša i kamena. I evo ga, nakon kilometara i kilometara magistrale, izranja on, Pelješki most.
Trenutak koji je Hrvatska čekala generacijama, a mi smo ga doživjeli na 2 kotača. Nema više granica, samo 2,4 km čistog inženjerskog savršenstva. Morali smo stati. Iako vizualno dominira jugom, on je zapravo drugi najduži most u Hrvatskoj. Pišite u komentare što mislite koji je najduži most u Hrvatskoj. Ali priznaćete, ovaj pogled je jači adut. Brojke su sulude. Čelični piloti su zabijeni 128 metara duboko u morsko dno, što je bio svjetski rekord. U njega je otučeno čelika kao za 4 Eiffelova tornja. Projektirao ga je Slovenac, gradili ga Kinezi, a financirala Europa. Pravi međunarodni projekt da bismo mi danas prošli bez putovnice. Most je visok 55 metara. Titanic bi komotno prošao ispod nas. Dizajniran je da izdrži buru od 250 km na sat i potrese od 7 stupnjeva po Richteru. Dok vozite preko, osjećate tu snagu ispod sebe, a u isto vrijeme nevjerovatnu lakoću. Kotači ponovno dotiču kopno, ali ovaj put smo na Pelješcu. Nova dionica, novi asfalt. I evo nas ispred Stona. Odavde se vidi sve. Solana stara 4000 godina i masivne zidine, druge najduže na svijetu. Dubrovčani ništa nisu prepustili slučaju. A kad stignemo do Dubrovačkog mosta, prizor je još jači. Ovaj pilon ispred nas sječe nebo na 141 metar visine. Most je asimetričan, visi na jednom stupu dok je druga strana ukopana u stijenu. Dubrovnik nikad nije bio samo lijep grad. Bila je to moćna republika. Zamislite, zabranili su trgovinu robljem 1416. godine, 4 stoljeća prije Amerike, a 1377.
uveli su prvu karantenu na svijetu, 70 godina prije Venecije. Bili su među prvima koji su priznali neovisnost SAD-a. Ovaj grad nije vladao oružjem, nego pameću i slobodom. Napuštamo okolicu Dubrovnika i ulazimo u Konavle, našu hrvatsku Toskanu. Cesta je ravna i brza, savršen uvod za prelazak granice na Debelom brijegu. Prelazak granice na motoru uvijek miriše na avanturu. Ostavljaš jednu državu i ulaziš u novu regiju i predivnu Boku Kotorsku. Parkiramo motore uz more u Herceg Novom. Prva etapa je gotova, ali Balkan ima još puno toga za pokazati. Gasimo kamere, skidamo kacige i vidimo se u sljedećoj epizodi. Evo, htio bih malo pokazati kako je naša ruta izgledala kroz ovaj serijal videa, znači ovo je jedan izlet. Znači krenuli smo iz Varaždina preko Zagreba, Karlovca, Bosiljeva, skroz do Zadra i Šibenika po autocesti, nakon toga smo izašli iz autoceste, išli znači Šibenik, Primošten, Omiš, Makarska, Ploče, Pelješki most, Dubrovnik, Cavtat, Debeli brijeg i znači destinacija Herceg Novi.